Lepoglavski gradski vijećnici održali su svoju 17. sjednicu. Između ostalog, usvojili su izvještaj o izvršenju proračuna za prošlu godinu, kao i izvješće gradonačelnika za drugu polovicu godine. Jednoglasnom odlukom Lepoglavski gradski vijećnici usvojili su izvještaj o izvršenju proračuna za 2014. godinu. Proračun je izvršen u iznosu od 20,8 milijuna kuna. U odnosu na 2013. godinu izvršenje od 17 milijuna kuna, to je povećanje za 19,3%. Posljednjih 10 godina Lepoglava tako posluje u plusu, bez dugovanja prema proračunskim korisnicima. Kod prihodovne strane bi posebno rekao da smo ostvarili velike učinke od kapitalnih tekućih potpora, dok nam je prihodi od strane poreza na dohodak ostao na istoj razini. Potpore na temelju tekućih kapitalnih potpora su realizirane u vrijednosti od skoro 6,5 milijuna kuna. A to je 17 projekata i aktivnosti koje je proveo grad Lepoglava, na temelju čega je dobio potpore od strane fondova Europske unije, od strane resornih ministarstava i od strane agencija. Veći su i prihodi od komunalnih doprinosa i naknada, a gradska blagajna punila se i prihodima od kapitalnih investicija. Pritom se nije dodatno financijski opterećivalo građane. Visoko postavljeni razvojni ciljevi polako se i realiziraju. U prošloj godini pokrenut je kapitalni komunalni projekt izgradnje kanalizacije, te 2 velika projekta koja će biti kandidirana na europske fondove. To je Tehnološki centar drvne industrije, gdje smo dobili potporu također od Ministarstva regionalnog razvoja, i tu je naravno i početak projekta kojeg smo počeli, to je centar za pavline, centar za posjetitelje, koji smo također dobili potpore od Ministarstva turizma i također od kulture. Jednoglasno je usvojeno izvješće o radu gradonačelnika u drugoj polovici 2014. godine. Radili smo i na mnogim bilateralnim susretima, također proveli smo praktički sve ove velike kapitalne investicije koje sam već napomenuo. Stekli smo prijatelje, još jednog prijatelja iz Slovenije, Loška dolina. Postali smo prvi europski grad sporta. Vijećnici su donijeli odluku o izborima za članove vijeća mjesnih odbora koji će biti održani 24. svibnja. Birališta će biti otvorena od 7 do 19 sati. Vijećnici su pozvali građane da se odazovu u čim većem broju, jer su članovi mjesnih odbora spona između građana, gradskog vijeća i gradonačelnika.